dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno kratko i slatko. Danas ću vam pripremiti francusku slasticu i kleri sa kremom od krokanta. Prvo ću ulit vodu, a kad voda zavrije, dodat ću zvijezda stolni. Dodat ću prstohvat soli i u međuvremenu izvagat zvijezda stolni. Kad je smjesa zavrila, smanjit ću vatru i dodat ću brašno. I miješati sve dok se smjesa ne počne odvajati od posude. Smjesu ću prebaciti u mikser i polako miješat sve dok se smjesa ne prohladi. Napravit ću kremu dok se smjesa za eklere hladi. Sa malo hladnog mlijeka razradila sam brašno. Dodat ću jaja. A ostatak mlijeka zakuhat ću sa šećerom i sa vanili šećerom. U mlaku smjesu dodat ću jedno po jedno jaje i sve dobro izmiješat. Dodat ćemo prethodnu smjesu u mlijeko i kuhati još 2-3 minute dok se krema ne zgusne. Krema je kuhana kada se napravi želatinasta nit. Možemo ju odložiti sa strane i ohladiti, a u međuvremenu ćemo našpricati eklere. Stavit ću ih u ugrijanu pečnicu na 170 stupnjeva Celzijusa 30 minuta. Dragi gledatelji, koliko god znatiželjni bili, nemojte otvarati pečnicu jer će vam smjesa splasnut. Pričekajte 30 minuta i onda otvorite i pogledajte. Ekleri su pečeni i ohlađeni, prerezala sam ih na pola i sad ću pripremiti kremu do kraja. Razradit ću je. U razrađenu kremu stavit ću zvijezda stolni koji je sobne temperature. Ponovno izmiješati da se sve dobro spoji. A sada ćemo dodati domaći krokant. Napravila sam ga tako da sam rastopila šećer u karamel, dodala pržene lješnjake, kad se smjesa ohladila, ja sam ju lijepo usitnila i dodala u kremu. Punit ćemo eklere. A nakon kreme stavit ću tučeno slatko vrhnje. Svaki poklopac eklera odsaklit ću glaziranom čokoladom koju sam rastopila na pari i na kraju ću posut sa krokantom. Poklopit ćemo ekler. Dragi gledatelji, morate priznat, izgledaju bolje nego oni u Parizu. Dobar vam tek!